Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji iz Škripa na otoku Braču, najstarijeg bračkog otočkog mjesta. Više od 3000 godine povijesti je ovdje sačuvano. Prema jednoj legendi, ovdje su čak pokopane Priska i Valerija, Dioklecijanova supruga i kći. Mjesto prebogate povijesne kulturne baštine koje je uspjelo sačuvati svoju autentičnost, ali sada to što ima treba na jedan mudar način ponuditi i turistima. Kako? Pitamo Jasnu Damjanović, ravnateljicu Centra za kulturu Brača. Jasna, je li moguće to napraviti i što je do sad napravljeno? Ja sam uvjerena kako je moguće. Grad Supetar je upravo u proteklih godinu dana intenzivno radio na projektu revitalizacije kulturno-povijesne cjeline Škripa zajedno sa svima nama koji ovdje u Škripu već radimo na očuvanju povijesti i prebogate kulture otoka Brača. Nalazimo se ovdje ispred muzeja i priča o muzeju otoka Brača dokazuje da je moguće i u ovim vremenima dobro raditi i da je moguće dobro promišljati o budućnosti. Ovdje prođe preko 15.000 posjetitelja, a projekt revitalizacije zapravo je sveobuhvatni projekt kulturno-povijesne cjeline Škrip. To znači daljnje obnavljanje bogatih kulturnih i turističkih resursa, a jednako tako i komunikacija u lokalnoj zajednici. Svi mi ovdje zajedno želimo bolje sutra našemu Škripu. Projekt obuhvaća i obnovu crkve i zvonika i proširenje muzeja i uređenje biciklističkih staza, vidikovca, samog središta mjesta, regulaciju prometa i svega onoga što nas čeka, jer Škrip je veliki izazov po svemu, a očuvanje kulturne baštine smo naučili, no novi turistički kulturni izazovi su ispred nas i ja vjerujem da ćemo u zajedništvu, u suradnji uspjeti to napraviti tijekom sljedećih nekoliko godina. To će biti jedan od načina i kako zadržati mlade obitelji na otoku. Borko Martić, predsjednik mjesnog odbora Škrip, i vi ste isto uključeni u ovaj projekt. Hoće li ovaj projekt uistinu pomoći da mlade ljudi? Pa ja se nadam, i mjesni odbor Škrip u suradnji sa gradom Supetrom i gradskim vijećem je napravio dosta toga da zadržimo mlade obitelji i da čak dovedemo mlade obitelji sa strane, znači iz Splita i okolnih gradova, u smislu toga jer smo promijenili prostorni plan da bi doveli mlade obitelji i smanjili smo komunalne doprinose koji su na gradskoj razini 138 kuna po metru kubnom, a kod nas u Škripu su 40 kuna. Znači, dajemo sve od sebe da pomognemo i da nam bude bolje življenje i da ljudi ne izumiru u ovakvim malim mjestima. Spomenuli ste povratak mladih obitelji. Hvala vam, evo, baš ovdje imamo jednu mladu obitelj, zapravo polu mlada, da, polu povratnici, Katija i Krunoslav Cukrov. Vi ste zapravo polu povratnik, je li tako? Da, mama je iz Škripa, a supruga iz Supetra i evo, kad smo se vratili, malo obnavljamo djedovinu. Onaj naš cilj je zapravo možda više i sebičan uz cjelokupnu sinergiju koju radimo s gradom i sa mjesnim odborom i stvarno odlično surađujemo, jer kad se ljudi udruže može se napraviti čudo. Moj glavni cilj je, pošto imamo tri čeri, da nešto napravim da se mogu udati. Uz muzej Uja u tijeku je zapravo već nekoliko godina, obnavljate i jedan kaštil iz 16. stoljeća. Da, to je obiteljski kaštil, u suradnji sa rođacima, bratom i konzervatorima u Splitu i Ministarstvo kulture, kao i ovom projektu revitalizacije, pokušavamo ga dovesti u prvobitno stanje i onda kasnije putiti u turizam. Katja, kažu da žena drži 3, odnosno 4 kantuna kuće, vi vjerojatno tako držite vaš muzej Uja. Ovo je 7. godina, 7. su godine problematične u braku, ali očito u vašem poslovanju ne. Ne, nama, ja bih mogla reći da je nama 7. godina, znači kako je krenulo će biti najuspješnija do sada. Znači prvih par godina je to bila borba u biti za svakoga gosta, a sad smo već doživjeli baš bum. U našem muzeju se može vidjeti kompletan proces kako se do 63. radilo maslinovo ulje na otoku i ujedno isto tako važnost masline i maslinovog ulja za život maloga čovjeka. Evo sad iskreno vas dvoje, je li se može na otoku živjeti, jer se može lijepo živjeti, može se baviti turizmom i svi ostalim, isplati se ostati živjeti na otoku? A evo, mi smo primjeri da se može živjeti na otoku, je. Tri su kćerke, hoće ostati ovdje? Pa nadamo se, bar jedna da ostane, pošto ne mogu više, boli me pomalo škina i za upolje, pa bi trebao nekog zeta, pa ovom prilikom pozivamo. Potencijalne
da dođu ovdje. Biće nešto zemlje i tako. Biće zemlje i biće turizme, biće svega. Puno vam hvala na razgovoru. Eto, poštovani gledatelji, barem dijelom smo vam prikazali svo ono bogatstvo koje ima Škrip, ali da biste se mogli uvjeriti koje sve bogatstvo, koje sve tajne, koje sve potencijale nudi, onda morate doći jedan dan, barem jedan dan i posjetiti mali Škrip na prekrasnom Braču. Hvala vam lijepa.